Različite boje kože, boje očiju, različita etnička porijekla čine jedno lice čovječanstva, kaže nam Akut, njemački umjetnik koji na prvom svjetskom humanitarnom samitu na ovaj način ukazuje na veze među ljudima. Svi smo povezani kao jedna velika porodica. Na ovom neobičnom dijelu radim s još jednim umjetnikom iz Londona. Na kraju će ovo platno biti popunjeno potpisima ljudi koji dolaze, tako da će u stvari svi učesnici ovog događaja stvarati ovu sliku. Akut je dio grupe UpTart. Čine je umjetnici i aktivisti iz cijelog svijeta koji ideju umjetnosti smatraju osnovnom ljudskom potrebom. Svi govore o humanitarnoj pomoći. To je važno i naravno da ljudima treba hrana i voda, ali ako je fokus samo na tome, a druge stvari se ignoriraju, onda gubimo humanost, jer dio onoga što nas čini ljudima jeste naše poštovanje umjetnosti i drugih ljudi, onoga što nas čini nasmijanim, uplakanim ili uzbuđenim. A ja mislim da umjetnost obuhvaća mnogo od toga. Da bi lično doprinijeli takvoj teoriji, umjetnost su, kažu, nosili ljudima u Palestini, Siriji i Iraku. U Siriji i Iraku su nas najtoplije dočekivali. Za nas se uvijek našla šalica čaja i ljudi su nam otvarali vrata svojih domova. Oni su mnogo slikali o slobodi i o potrebi da budu primijećeni, da ih svijet vidi i razumije. Jer ljudi ne razmišljaju o onome što im je daleko od oka. Misle da Sirija nije njihov problem. Ali mi smo svi dio jedne porodice, svi smo povezani i Sirija jeste naš problem. Kada čovječanstvo pati, svi patimo. A svi zajedno možemo pomoći da ljudska patnja bude okončana, jedna je od vodećih poruka prvog svjetskog humanitarnog samita. Na njegovim marginama dešava se blizu 130 različitih događaja koji promoviraju humanitarni angažman. UpTartovo stvaranje umjetnosti na licu mjesta samo jedan od njih. Ardoana Pribinja, Al Jazeera, Istanbul.